Bilo gotovo. Dragi naši gosti, evo sad ćemo pripustiti pod muziki. Svima vam hvala i želim da se lijepo očitate. Rođak Mato Živkovka pjesma. I rođak Mato Dvijesta. Da je to? Je li to prikazivanje? Evo ljudi, hvala i vam našli domaćine o prepoznao od svog čovjeka 200 miliona. Znamo jedan kak je te imao problema. Da. I još sam dobio najnovije obavještenje. Dok se zavatre ovdje ćemo ručiti idovu kućom sutra želimo Latvije. Jedan da se izvinjavate. Znamo da to izvinjeno, ne možete ljudi. Ne može tako. Ne, rođak moj, živajte jednu večericu. Evo ništa, ajde, hvala. Ovo nikome ne ide. Evo ne izdaje. Ovo nikome ne ide. Treba malo misliti. Ja, odrate, počina, kući. To je zemlja, sam treba Oh,
Kada je posluži? Blagosti, prosvetljivosti. Živite dostojno poziva koji se pozvali. Podnosite jedne druge u ljubavi, trudite se sačuvati jedinstvo duha, sve za mira. Jedno tijelo, jedan duh, kao što se pozvamo na jedan način Bog poziva. Jedan Gospodin, jedna vjera, jedan srce. Jedan Bog i Otac sviju na svima i sa svima i svima. A kako je od nas dana milost, on je i dara Hristova. On je dade jednu da apostole, druge da proroke, jedne opet evangeliste, a druge da pastiruje Isusa. Da opremi svete za djelo služe. Za izrađivanje tijela Hristova, da svi ne pustimo do jedinstva vjere i spoznaje Sina Božjega, do čovjeka savršena, do njeve uzasta umine Hristove. Riječ je Gospodnja. Gospodin je svjetlost i spasenje. Gospodin je svjetlost i spasenje koga da se bojim. Gospodin je stil života moga petine da sveti. Gospodin je svjetlost. Zajedno molim Gospodina samo to ja tražim da živim u domu Gospodina sve dane života svoga. Da uživam milinu Gospodin i dom njegov vjerana. Gospodin je svjetlost. Da, vidite to je Gospodine, ja tražim, ne skriva da se pogovornim. Ne odi u gnjevu slugu svoga, te pomoći moja, ne moram odlažiti. Gospodin je svjetlost. Vjeruje da su prijatelji ovo Gospodine da ne mogu biti. U Gospodina sluga i način, te čvrsto ne bude srce svoje, u Gospodina sluga. Gospodin je svjetlost. Gospodin sama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu, slava Tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Gospodine, Bog je tako ljubio svijet je dao svoga Sina jedinorođenca, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Pa Bog nije poslao Sina naše da on osudi svijet, nego da se svijet spasi po njemu. Ko vjeruje u njega ne osuđuje se, a ko ne vjeruje već se osudi. To nije vjerovao. U ime jedinorođenoga Sina Božjega. A ovo je taj put, svjetlost je došlo naše, ali ljudi su više ljudi u tamo nego svjetlost, jer djela im jako zla. U istinu, koga čini zlom na jednu svjetlost i ne dolazi svjetlost, da se ne završi u njegova djela, a ko čini istinu dolazi svjetlosti, ne bude djelodano da su djela njegova u Bogu učinjena. Riječ je Gospodnja. Dragi prijatelji, dragi bratovi, ovdje imamo i naše sestre koji su rođene u pravoslavnoj vjeri, vjeri najbližoj naše katolstvo. Srce mi oprima, mislio su im sakramena Svetog Križnje, evo sada primaju sakramena prvo ispovedi Prisveti, evo sada primaju sakramena Svete Ženke. Sakramena koji je osnovna ljubav. Oni su poučeni puta po svojim budućim muzejima, da je čovjek nekompletan do onoga časa dok ne nađe sebi susjeticu životnu, koja će potpuniti njegovu osobu da postane potpuni čovjek. Ova dva brata su praznosti u osobi načutuje ovim dana. Svojim budućim kulturama jer se s njima dobro i zlo po cijelo svoje vrijeme života je nastavio. Tolika je ta gola bila jaka, ostavili se svoje duše, ostavili svoju vjeru, uzeli vjeru našu demokratavsku i živite u toj vjeru skupa sa svojim muzejima i odgajati svoj budući porod koji im Bog dane iz nju kao Bog, njove zajednice ljubavi. To je to, su oni svi pismeno pred katolskom crkvom izjavile da žele biti katolčine i živiti vjeru svoje muzera. A sada treba da se izvrši to primanje u našu katolsku, iako pravimo da je pisna vjera priznaje sve, da se im stanje priznaje kao sam sve. Jedino oni sakramenti koji nisu